saboru za izglasavanje takve odluke? Dakle, većinu u saboru ima vlada jer ona ne mogla funkcionirati bez većine, ali što se tiče dvotrećinske većine, ja sam siguran da će doći do nje. Ako se sjetite nekakvih prijašnjih sjednica na kojima se glasalo o podršci Ukrajine, mislim da je bilo 120 saborskih zastupnika za. Dvotrećinska većina bi bila svejedno. Ako se to ne dogodi, što ćete odgovoriti ukrajinskom ministru obrane i njihovoj vladi? Pa mislim da će prije svega to javno medijski morati objasniti svi saborski zastupnici koji će pokušati glasati protiv ili biti suzdržani zašto su i pojasniti tu odluku, iz toga će se jasno vidjeti gdje su problemi. Što se tiče samoga ukrajinskog ministra, ja s njim imam aktivnu komunikaciju i kroz naše zajedničke sastanke u okviru Ramštajn grupe i razgovaram o situacijama koje se događaju u Ukrajini, njihovim potrebama i u suradnji sa našim EU članicama, NATO članicama, i mislim da tu neće apsolutno biti niti jednoga slova nerazumijevanja. Ali će biti velika šteta za hrvatsku vojsku da ne ode u ovu misiju. Svaka obučna aktivnost koja se bude provodila kroz misiju izgradnja hrvatske vojske. I to treba promišljati u takav način. Kad kažete hrvatska vojska odlazi u misiju, što to točno znači? Što znači? Znate li vi točno kako bi naša vojska pomagala? Naravno, imali ste jučer to u obrazloženju odluke vlade. Dakle, ali imate... dosta je nejasno. Možete li vi biti nešto precizni? Imao sam ja kasnije tiskovno na koje sam jasno rekao. Dakle, u okviru EU misije, kada je Europsko vijeće donijelo CD u misiju, donešena su tri modula. Jedan je model gdje će hrvatski zapovjednici ići u zapovjedništva koji će biti smješteni u zemalje u članica. Imat ćete rotaciju do 80 hrvatskih vojnika koji bi kroz 22., 23., 24. godinu odlazilo u zemlje članice raditi obučne treninge prema četiri modula. Isto za ta četiri modula do 100 vojnika bi mogli primiti u okviru Republike Hrvatske, dakle u okviru naših redovnih obučnih aktivnosti koje imamo na vojnim poligonima sa hrvatskom vojskom. Sve četiri modula koje se odnose prije svega na obuku instruktora, na obuku specijalnih dijela specijalnih postrojbi, prije svega sa svrhom spašavanja, inženjerskog voda koje bi prije svega služio u svrhu obučnih aktivnosti, opet razrede pojedinih specijalnosti koje se odnose na samo ovaj vod vojnika, ali isto tako i na sanitetske vode. Dakle, apsolutno niti jednog karaktera koji bi rekao da je Hrvatska nekoga napada. Dakle, kontekst koji je stavljen u javnost od prvih trenutaka kada se nije znalo uopće ova četiri modula je bila jasna, a to je da se ne pomaže Ukrajini. A s ovim mi vidimo da nema apsolutno nijednog razloga zašto mi ne bi bili ti. Hrvati su bili uz Ukrajinu, Hrvati su uz Ukrajinu i danas, Hrvati će biti uz Ukrajinu. A koliko stajala, koštala, koliko novca bi bilo potrebno uložiti i što se tiče samih rotacija, koliko često bi bile te rotacije? Dobro, u okviru ove godine 22. s obzirom da je pri kraju bilo negdje oko milijun kuna, ali recimo do 15 milijuna kuna godišnje. Tako da nije to ni značajan iznos koji bi nešto narušio u okviru našeg proračuna, nešto što ne bilo. U konačnici, pa imate dio toga koji su financirani od strane Europske unije. Za stol s predsjednikom Milanovićem, barem da iskažete interes za to, jer ovo je doista bizarna situacija. Zapravo, i sami ste rekli, donošene su i ranije odluke koje nisu bile u skladu s Ustavom i slično. Ali cijela javnost je zapravo zarobljenik komunikacije između vlade i predsjednika Milanovića. Ne možete izjednačiti to nikako, jer ja sam javno komunicirao gotovo cijelu godinu da se predsjednik Republike sjedne za stol i da razgovara. Jako šteti svojim izjavama i hrvatskoj vojsci i hrvatskim građanima, ali isto tako međunarodnom ugledu Republike Hrvatske. Dakle, on je taj koji treba sjesti za stol. Kod nas je u vladi su stvari vrlo jasne, imaju zakonsko uporište, u okviru zakonskih okvira predlažemo odluke. One prije svega koji su na korist hrvatskoj vojsci, u ovom trenutku govorimo o resoru obrane, ali isto tako na korist hrvatskih građana. Dakle, molim vas, nemojte više stavljati znak jednakosti vizijama između mene, Milanovića, između Plenkovića, Milanovića, ali jasno se zna ko radi u interesu Hrvatske, a ko radi protiv. U ovom trenutku na vašoj strani, s obzirom da sam vas to pitala, jer ipak preskačete predsjednika Milanovića. Ne preskačemo, dakle, predsjednik je imao jasno temeljem Ustava, članak 7, stavak 3, 5, temeljem Zakona o obrani, članak 45, stavak 2, članak 54, stavak 1, i šitajte ih, vi ćete jasno šta piše na temelju čega su temeljene odluke. Žalosno je da su pokušali kontaminirati taj proces na način da postavljaju pitanje ustavnosti uopće takvih odluka, ali evo, mislim da je danas i u mediji izašla jedna, ja znam da postoji još nekoliko odluka u kojem se pravcu, isto tako kao Zoran Milanović kao premijer postupao upravo prema članicama Partnerstva za mir. Inače, Ruska federacija 94. Postoji li u hrvatskom ustavu prema vama, prema vladi, doista jasna distinkcija između obučavanja strane vojske u Hrvatskoj i između djelovanja strane vojske u Hrvatskoj?
Ovo sad što ste rekli, to vam je upravo imputiranje. Ovdje jasno ime kaže EU Military Assistance Mission Ukraine. Znači, EU misija vojne pomoći, misija. Pomoćna aktivnost je samo dio u okviru koje se provodi misija. Dakle, ovdje je riječ o vojnoj misiji i sukladno Ustavu, ona upravo ima ovu zakonsku proceduru. Glasanje pojedinih zastupnika, oni postavljaju ovu temu javnosti kao da je to riječ o... Ne, riječ je o vojnoj misiji. Za vojnu misiju smo mi donosili svih ovih godina upravo po ovoj proceduri odluku. Kako sad odjednom da se takva odluka ne bi trebala donesti u Sabor? Zato što nekom ne odgovara iz nekog razloga da bi trebao biti za ili protiv? Ne. Osjećamo se sa Ukrajinom, osjećamo se sa svim onim što oni sad prolazi, prvenstveno iz razloga jer smo mi imali tu situaciju u Domovinskom ratu, znamo kolika je bila potrebna pomoć država koje su želi stabilnost, koje su želi mir i na ovaj način evo, postane mi jasna poruka u kojem pravcu ćemo se razvijati u našim budućim misijama, zadaćama, operacijama, to je prije svega pridonošenje stabilnosti, miru i u našem neposrednom okruženju, ali isto tako svuda gdje budemo aktivni kao zemlja članica NATO-a, isto tako kao zemlja članica Europske. Ministar obrane danas zahvaljuje vladi, odnosno predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću i vama i govori kako je hrvatska vlada donijela odluku da će trenirati ukrajinske vojnike. Znamo što se događa posljednjih dana u Hrvatskoj. Bojite li se vi scenarija u kojem ćete morati obavijestiti ukrajinskog ministra obrane da Hrvatska možda neće trenirati ukrajinske vojnike ovdje? Ono što je sigurno kod donošenja svih odluka koje su dale podršku da nije bilo bojazni nikakve da treba Ukrajini pomoći i s tim ciljem je donešena odluka upravo o podržavanju sva tri modula koje je prije svega EU misija, misija vojne pomoći Ukrajine koja je iskomunicirana sa glavnim stožerom, sa generalima, svim onima koji provode obučne aktivnosti redovno u Hrvatskoj vojsci i svi znamo koliko je značaj prije svega za Hrvatsku vojsku sudjelovati u ovoj misiji. Žalosno je da pojedini političari u vjerojatno ili nedostatku hrabrosti kod donošenja takve odluke ili možda čak kroz nekakve druge probleme koje oni vide da bi mogli imati zbog donošenja takve odluke na osobnoj razini, će koristiti situaciju i uvlačiti nas u nekakve procedure koje ne stoje. To je jasno pokušano posljednjih dan, dva. Mislim da je argumentirano i odgovoreno iz Ministarstva obrane na koji način je odluka donešena, isto kako je donošena u prijašnje vrijeme. Ukrajina je zemlja koja je još 1994. godine potpisnica partnerstva miru. Na taj način mi Ukrajinu trebamo podržati. Na taj način trebamo kroz obuku ukrajinskih vojnika osigurati onaj trenutak da nastane mir čim prije u Ukrajini, da prekine se rat, ali isto tako da nastane onaj mir u Europi koji smo uživali do prije 10 mjeseci. Ja sam siguran da će saborski zastupnici razumjeti poruke obučnih aktivnosti, da oni apsolutno sebi imaju taj humanitarni karakter i da će sukladno tome i glasati pozitivno u ovoj odluci. Mogući dogovor s predsjednikom Milanovićem ili će morati odluku donijeti Ustavni sud? Dakle, ovako što se tiče predsjednika Republike, izašao je van komentirati, a i uz njega pojedini saborski zastupnici odluku u negativnom kontekstu kada odluka nije imala apsolutno niti jedno slovo na papiru. Dakle, bio je poslali su radni sastanci na razini glavni stožer Ministarstva obrane koje mi obučne aktivnosti možemo ponuditi u sklopu EU misije vojne pomoći Ukrajini. Dakle, sad trenutno iza toga vi ste već imali nekakav negativan kontekst toga. Iz toga je bilo jasno vidjeti da je to bio isključivo politički cilj. Danas kada imate nakon odluke vlade, kad su iskoordinirana sva tijela, jasne module u kojem će se pravcu ići, vidljivo je da apsolutno ne može biti niti jednog slova da bi neko bio protiv toga.